Ultrazvučno vođenje injekcije to su vam minimalno invazivni zahvati kod kojih koristimo ultrazvuk tako da bismo prikazali putanju igle tijekom cijele procedure. Na taj način apliciramo lijek gdje je to potrebno. S druge strane, moguće je da lijek primijenjen bez kontrole ultrazvuka ne završi točno na mjestu gdje je to potrebno. Pitamo našeg sugovornika, može li se ovakva terapija primijeniti i na druge dijelove lokomotornog sustava? Možemo aplicirati u kuk, koljeno, rame, gležanj, lakat, to mogu biti simptomi poput teniskog lakta, na primjer osteoartričkih promjena koljena, osteoartritisa koljena, kuka. Možemo aplicirati unutar ovojnica tetiva, oko živca kod hidrodisekcije živca medianusa, na primjer kod pacijenata sa karpalnim tunelom. Prije primjene terapije procjenjuje se stanje pacijenta, a o učestalosti odlučuje struka kroz jasne smjernice. U pravilu struka kaže da se može to ponoviti do 3 puta godišnje u nekakvim pravilnim razmacima od 3 do 4 mjeseca. Cilj ovog zahvata je mehanički rastegnuti zglobnu čahuru i prekinuti priraslice, čime se postiže brzo olakšanje boli i veći opseg pokreta. Sam postupak, kaže liječnik, traje oko 15 do 20 minuta, izvodi se u lokalnoj anesteziji i gotovo je bezbolan, bez potrebe za posebnom pripremom.